Prema zakonu Republike Hrvatske, svaki njezin državljanin je darivatelj organa i tkiva u slučaju smrti. Međutim, u praksi se uvijek traži pristanak obitelji, te su članovi obitelji ti koji donose konačnu odluku. Stoga, da bi nakon smrti mogli spasiti nečiji život, bitno je da naši bližnji znaju naš stav o darivanju organa. Postoje brojni načini s kojima se može izraziti osobni stav podrške. Hey Cedric, Bob, this guy won't wear a ribbon. Who doesn't want to wear the ribbon? Hrvatska udruga Transplant omogućila je svim građanima da svoju suglasnost s darivanjem organa metaforički pokažu darujući dio sebe kroz svoje ime. Suglasnik za život. Povodom 11. listopada, Europskog dana darivanja organa, svatko je mogao pomoću aplikacije ukloniti suglasnik iz svog imena i na taj način iskazati svoju suglasnost darivanju organa. Sve je započelo konferencijom za medije, u kojoj je ministar zdravlja Siniša Varga prvi pokazao svoju suglasnost i tako postao. Pokazivanju pozitivnog stava o darivanju organa uključili su se i najveći hrvatski mediji, na način da iz svog logotipa izbace jedan suglasnik. Gledate Dnevnik Nove TV. Vidjeli ste na početku Dnevnika slovo N koje nedostaje na najavnoj špici. Nije slučajno. I Dnevnik Nove TV priključio se konceptu pod nazivom Suglasnik za život, kojim se javno želi upoznati s važnošću donošenja odluke o darivanju organa. A Europski dan darivanja organa prati kampanja Suglasnik za život kojoj se odazvala i Hrvatska radiotelevizija. Darivanje organa podupire se izdvajanjem suglasnika iz svog imena, a HRT darovao T i samo danas postao Hrvatska radiotelevizija. Radio Istra isto tako na vašim radioprijemnicima na RDS-u. Ako dobro pogledate, moći ćete vidjeti da u nazivu Radio Istre nedostaje R. Informacija o važnosti izražavanja stava je došla do više od 1 milijun građana, a više od 4000 ljudi je promijenilo svoje ime na Facebook profilu u samo nekoliko dana. Jedno slovo može jako puno ako ga iskoristiš na pravi način. Suglasnik za život. Hrvatska udruga Transplant.